Će teško, ja ga neću tjerati. Ja sam svoje rekao, gotovo je. Dakle, ja ne mogu dogovarati sa ljudima, nisam ja gazda. Niti držim vreću novaca. Dakle, ljudi su tražili i molili da dođu kod mene. Imali su u vidu širi sastav, došle su tri ključne udruge, dakle, gardijske brigade, prva gardijska, Ilija, i specijalna policija. I to je to, Plenković ih nije primio. Da, on ih nije primio i na to su se žalili, ali jeste li se vi sad s njima... A nisu se oni žalili, oni su to pisali. Ok, dobro, nisu, neće doći na neku obljetnicu... Nemojte Maras. Gospodin Maras, predsjednik udruge specijalne policije. Dobro, gospodin predsjednik udruge ima i manji problema s pravosuđem, ako vam je to prineseno pozornosti. Ajde, dosta se već, ajde. Po 10. puta isto stvari, sad me navlačite, ali... Ovdje je prozračan prostor, dakle ovdje puše sa Uralom. Ne sviđa vam se pitanje. A da se vratimo na temu zbog koje smo tu danas, ako mi već ne dozvoljavate ovo pitanje. Ne, a ne, mislim, kažete dosta, naravno. Meni baš govorite dosta. Mogli postaviti neko drugo pitanje? Dobro, ja vam kažem samo da ja na to neću odgovarati. Mogli neko drugo pitanje postaviti? Naravno. A hvala vam lijepa. Dakle, da se vratimo na ovo pitanje. Ne, pa mogu biti ironičan onoliko koliko ste vi bezobrazni prema meni. Samo jedno pitanje. Saša, da li dolazite kao novinar ili političar? Ja sam uvijek novinar, ja političar nisam. A uvijek ste novinar? Jeste vi? Ja sam bio predsjednik kao... SDP-a, to zna svako dijete u Hrvatskoj. A onda? I koje voli i ne voli. Isto vi sad mene poznajete i znate čime se ja bavim. I hrvatskih građana. Jeste li član neke političke organizacije? Nisam. Jeste li član neke jeste li član nekakvog nacionalnog vijeća? Jeste li aktivni? Nema članova nacionalnog vijeća. A nema članova. Postoje samo odabrani, dakle, nema ni izbora. Nema članstva. Ne, htio sam vas pitati... Dakle, i u sukobu ste interesa, to sam htio reći. Ne, nisam. Inače ste mi drag čovjek, ali ste u sukobu interesa. Znači, nećem postaviti pitanje. Sad postavite pitanje. Okay. Kad sam rekao šta dobro, ja nisam jer nije primjereno da vam odgovorim, rado bi, ali to nije ćemo drugi put. Nije primjereno da kažete istinu koja ne, nije primjereno da ovdje privatiziram ovo sveto mjesto. Zanima me samo vrlo jednostavno pitanje. E vidite, to je hrvatski problem. Vrlo jednostavno pitanje. Ljevica, desnica, Hrvati, Srbi, jel mogu sada postaviti? Ma pitajte. Dakle, radi se o Jasenovcu, mi smo tu... Radi... U stvari želite dati odgovor, ali postavite pitanje. Ma ne, pa pitam vas zašto se ovo mjesto, zašto se, kada se govori o onome što se dogodilo ovdje, zašto se ne govori... Ne jer vidim da nemate ni mikrofon. Taj teški, ta teška riječ, ja ne radim na televiziju, dobio sam tamo otkaz, sjećate se? Znam, i dolazili ste kod mene nekoliko puta i bio sam vrlo, vrlo loše volje zbog toga, ali nastavite, postavite. Ne znam o čemu govorite, ali u zadnje vrijeme, inače ne znam, baš često ne mogu baš poloviti sve što pričate. Ali zanima me genocid. Zašto se ne izbjegava ta riječ genocid? Ko izbjegava tu riječ genocid? Pa svi koji govore o Jasenovcu nikad ne govore genocid. Ovdje je bio genocid. Ovo je bilo prije svega genocid nad Židovima. Da se razumijemo. Dakle, ovdje su završili školski prijatelji, meni jedne jako bliske osobe iz Slavonskog Broda, 41. godine. Dakle, građani židovske, čak ne vjeroispovijesti, liberalni Židovi iz hrvatskih gradova, bilo ih i malo u Hrvatskoj. Dakle, oni su bili eksterminirani. Rasni zakoni su prije svega doneseni zbog Židova. Onda dolazimo na Srbe, koji su ovdje masovno, najmasovnije ubijani, ali gdje je ciklus i dinamika ubojstava bila drugačija. Naravno, jedno su bili Srbi iz Podkozarja, koji su najveće žrtve, dakle, na kojima je baš proveden genocid. Drugo su bili Srbi iz Zagreba, koji za razliku od Židova, koji su pokupljeni svi, neki Srbi su ostali raditi u Zagrebu, bili ugledni doktori kao Budisavljević i Julije, znate sve o tome, a neki su bili viktimizirani. I konačno, najstrašniji primjer, Romi, ili kako su ih tada lijepo zvali Cigani. Dakle, koji uopće nisu znali da izbio rat. Koji su bili prijetnja ne znam kome, sanitarnim inspektorima Hitlerovima, na što su se navukli hrvatski nacisti, koji nisu uopće imali povijest odnosa sa Romima, kao niti sa Židovima, ništa negativno tu nije bilo između Hrvata i Židova, i koji su Rome skupili i ovdje su ih ubijali, a da nesretni ljudi, muškarci, žene i mala djeca nisu uopće znali šta im se događa. To je možda i najgori primjer, dakle, postupanja prema ljudskom biću koje je potpuno nevino. I u Srbiji su pružili otpor, i to po meni sa zakašnjenjem, trebali su ranije početi. Bili su neprijatelji, zna se kako se postupa s neprijateljima, ne ubija ih se u logoru. Židovi su bili građani neutralni, ne bi vjerojatno nikad izabrali oružje, međutim, na kraju, kako su ih počeli ubijati od prvog dana, da se dodvore nekom tadašnjem, neću reći Briselu, nego Berlinu, potpuno suludo i na štetu hrvatskog naroda i nacije, koju ja sad predstavljam, jedan od onih koji je predstavljaju sam i ja, jeste zadovoljni mojim odgovorom?